Neovisnost ne podrazumijeva isključivo vlasništvo nad nečim. Neovisnost znači odgovornost za stvari koje radite, kako u dobrim, tako i u teškim vremenima. To ne znači samo što ćete raditi u budućnosti, već ono što radite upravo sada, ovdje, u ovom trenutku. Riječ je o strasti, posvećenosti i pružanju 120%. Jer 100% jednostavno nije dovoljno. Baš svakoga dana. Neovisnost ne znači raditi za nekoga ili za nešto. Neovisnost znači raditi ono što želiš. Ona je naslijeđena i u vašoj obitelji već generacijama. Vaš posao, vaša strast, naše je poštovanje. KVS. Neovisan poput vas.